Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u još jedan Brod kulture. Svjetski dan glazbe Slavonski Brod je proslavio ovoga puta doista u velikom stilu. Naime, umjetničko-glazbena udruga osnovana početkom ove godine odlučila je taj dan napraviti nezaboravnim u našem gradu. U tome su i uspjeli. Svjetski dan glazbe slavio se na 8 lokacija, a svirala se klasika, džez, rock, etno, tamburaška, zborska i pop glazba. Kako je bilo, doznajte u nastavku. Od klasike preko zborske glazbe. Dobrih starih rock stvari. Do tradicijskih programa i tamburice. Sve na Korzu, svi u čast Svjetskog dana glazbe. Ovo je prekrasno. Ovoliko puno ljudi, ovoliko puno događaja na jednom mjestu. Prekrasno i podržavam ovo 100%. Ovo bi trebalo sam češće se događati u gradu. Meni je to super. Pa ja najviše uživam u ovim zborovima sad trenutno. Najviše sam za tamburaše. Mislim da nekako se najbolje osjećam uz tamburaše. Evo na poziv predsjednika udruge, nove udruge u gradu, smo pozvane evo, da sudjelujemo u projektu takozvanom današnjem, da obilježimo Svjetski dan glazbe. I na nivou Hrvatske, mislim da je to zaista lijepo da se i mi ubrojimo u te velike gradove, jel, u kojima se održavaju ovakve manifestacije. Evo, mi smo bile dio programa na ovom stage-u na Korzu. Jel. Vi ste zapravo nekako i ovim repertoarom odlučili približiti možda neke skladbe koje znamo, ali sada u zborskoj verziji. Tako je. Pa evo, danas smo u tih pola sata pokazali ono što radimo. Inače, malo u nekakvom akustičnom obliku, znači nekakav obrade narodnih, nešto popa, malo roka. I evo, to je to. Evo, ovo je definitivno prilika da se pokaže da stvarno u Brodu ima i talenata i da su ljudi željni i svirke i nastupa. I evo, ovo je predivno vidjeti da ljudi i šetaju i sjede i piju kavu, a opet glazba lijepo svira kao ne znam na Broadwayu, nemam pojma. Svjetski dan glazbe, što za tebe znači glazba? Au. Pa sad je teško mi uvijek reći što za mene znači glazba, zašto sam, meni je glazba općenito život, meni je to poziv. Ja i studiram to i što bi rekao jedem, to je meni to i doručak, ručak i večera, tako da
Vjerujem da nisam jedini, da ovdje stvarno ima jako puno ljudi kojima glazba puno znači i koji ono i žive neki od glazbe i dobro, nekima je to hobi, ali definitivno da glazbu treba voliti onako cijelim svojim bićem da bi se moglo i ono i svirati, pjevati i reproducirati, kako to više nazvati. Osim na korzu, sviralo se i pjevalo i u tvrđavi, u glazbenoj školi, muzeju tambure, te na rock i urban stage-u. Posebna poslastica za Svjetski dan glazbe bio je jazz, kakav se u Slavonskom Brodu čuje tek jednom godišnje. U organizaciji kazališno-koncertne dvorane Ivana Brlić-Mažuranića u sklopu Brodskog glazbenog ljeta zasvirao je najbolji jazz orkestar u Hrvatskoj. Drago da se možemo svake godine iznova vratiti u Slavonski Brod. Mislim da smo uspjeli izgraditi vjernu publiku ovdje. Nama je to super. I super nam je da svake godine vidimo malo više ljudi na našim koncertima. A ove godine smo pripremili nešto posebno, novo, što još nije puno ljudi čulo u Hrvatskoj. Mislim, izašao je album s Markom Toljom, ali to je doduše prvi koncert gdje predstavimo glazbu s tog albuma. Tako da je to u biti hrvatska premijera u Slavonskom Brodu. Tame mrlje prošlosti na moje bijeloj košulji, veš mašina budućnosti nikad neće oprati. Ja ne gutam pilule da bi mi bilo bolje, ja ne trebam žene da me zadovolje. Ja volim samo sebe, svog predivnog sebe. Ja volim samo sebe, svog predivnog sebe. Oči bojim zeleno. Čuli smo zapravo vrlo zanimljive će to biti obrade poznatih pjesama u sasvim drugačijem ruhu. Tako je, dakle, izabrali smo, ja mislim, 10 skladbi. Koji su svakako hitovi hrvatskog roka i hrvatskog popa. Ima tu, znači, svakakvih poznatih pjesama. Publici će sigurno biti drago ih čuti u tom novom swing aranžmanu. Recite nam još par rečenica o samom jazz orkestru. Vjerujem da je pravi prestiž za glazbenika u Hrvatskoj ući u sastav. Pa ja bih rekao ne samo za hrvatske glazbenike, nego za europske ili čak i svjetske glazbenike. Mi smo jedan od možda 10 profesionalnih jazz orkestara na svijetu. Mislim da to mnogima u Hrvatskoj nije baš, ono, nisu realizirali koje je to, ono, kako je to dragocjeno imati takvu instituciju koja je stvarno vrlo rijetka pojava na svijetu. Tako da mi osjećamo taj privilegij da možemo raditi u takvoj okolini i nadamo se da će i publika prepoznati da je to nešto jako lijepo imati svoj državni jazz orkestar. Ovo nije prvi nastup u Brodu, već evo, Marko Tolja za brodsku publiku pjeva, ako se dobro izračunao, i četvrti put. Ja mislim da. Meni je svaki put fantastično kad me zovu u Brod, zato jer sam uvijek me iznenadi činjenica koliko tu ima publike za ovakvu vrstu glazbe, što je zapravo za Hrvatsku dosta rijetko. I koliko me sjećanje služi, je uvijek bilo dobro. Baš smo pričali danas, ja i dečki iz orkestra, da nas baš nekako lijepe uspomene vežu za ovaj prostor i za svirke ovdje. To say to you, but I don't know how.
rekao bih da ti jako pašu takve varijante obzirom na glazbu koju privatno slušaš, preferiraš pa i pjevaš. Apsolutno, ja kad sam sa jazz orkestrom HRT-a ili nekim drugim big bandom, tu sam svoj na svome. To je u današnje vrijeme nažalost rijetkost, ne kod nas samo, nego u svijetu općenito. Tako da, ovaj album koji smo skupa snimili, to mi je onako baš poklon za 10 godina karijere koje slavim pod navodnicima, slavim ove godine. I evo, cijelo ljeto ćemo nešto malo nastupati okolo, tako da te rijetke trenutke ćemo pokušati sad malo da budu češći i da uživamo svi skupa. Jer možda već sutra zove ti uđe ljubavno, sanjaj me, sanjaj me noćas, kad za me nema spokojan i snom, noćas me sanjaj, jer možda već sutra zove ti uđe ljubavno. Sve izvođače okupila je nova umjetničko-glazbena udruga iz Slavonskog Broda koju predvodi dvojac Vladimir Jevicki i Karlo Đurić. Početna inicijativa prerasla je tako u projekt koji je nadrastao sva očekivanja. Mi smo svi svjesni toga, te činjenice, glazbenici, barem Svjetskog dana glazbe 21.6. koji se inače još i veže uz najduži dan u godini, ljetni solstici, što je još jedan dodatni poticaj da se ova ideja išla u realizaciju. Znači, pred 8 stage-eva, na 8 različitih lokacija, smo pokrili, ja mislim, manje više sve što od glazbe u ovom gradu se nudi. Znači, od klasične glazbe, preko folklorne glazbe, etno glazbe, rock glazbe, akustičnih sastava, pa čak elektronske glazbe. Ljudi su doživjeli nekakav, entuzijazam, stvarno isto kao dijelili su taj entuzijazam skupa s nama i odlučili su pomoć nam svim svojim snagama, evo i danas imamo to. Jako je bitno naglasiti da svi izvođači, izuzev orkestra HRT-a i Marka Tolje, volontiraju, dakle. Većina čak i opreme je izvolontirana, dakle, događaj praktički ne bi se mogao ni održati da ljudi nisu dobre volje toliko. U principu svi su pristali, bili su presretni i svim svojim srcem pristupili ovom projektu, dakle, čisto volontiranje i evo, to je jedan prekrasan osjećaj. Slavonski Brod tako se pridružio globalnoj inicijativi obilježavanja Svjetskog dana glazbe i to na doista spektakularan način. Oživjelo je korzo ulice Tvrđava. Bila je to glazbena noć koju ćemo dugo pamtiti. Deklaracija o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika objavljena je 1967. godine. U javnosti je tada izazvala brojne reakcije, rasprave i polemike. U povodu 50. obljetnice deklaracije te 175. Matice Hrvatske u Slavonskom Brodu predstavljena je knjiga vijesti, komentara, osuda i zaključaka na ovaj važni povijesni dokument. 1967. godina po mnogima je odigrala veliku ulogu u stvaranju hrvatskog jezika, a kasnije i hrvatske države. Ona se u vrlo teškim vremena izborila za tri stvari. Prva je stvar da se jezik zove onako kako narod želi, imenom samog naroda. Drugo, da nitko izvan Hrvatske ne odlučuje o tome kako će jezik u Hrvatskoj izgledati. I treće, da svatko ko dođe u Hrvatsku, kada nastupa službeno u školi ili negdje drugdje, mora se služiti hrvatskim književnim jezikom. Zato je izazvala brojne političke polemike. Tako je nastala jedna pristojno brojna, opsežna građa, vijesti, razni dokumenti, partijske i druge odluke, zaključci, osude, isključenja iz Saveza komunista i sve ostalo što čini, karakteristično za to vrijeme što čini takvu kampanju. Negativne reakcije javile su se i u Slavonskom Brodu. Odjek bio negativan i u našoj sredini Brodskoj, pa je zapravo tadašnji
Upravni odbor Matice Hrvatske očitovao se protiv deklaracije, a tekst je čak objavljen i u tadašnjem Brodskom listu 1967. godine. Dobro, neko će reći lako iz ove perspektive govoriti o onom vremenu, ali bilo je onda ljudi koji su ono što su govorili onda govore i danas. No ima i onih koji se prema riječima autora ne bi ponosili svojim tadašnjim stavovima. U knjizi spominju imena ljudi koja se spominju u udžbenicima iz povijesti, ali se spominju kao sudionici Hrvatskog proljeća, neki od njih kao sudionici političkih zbivanja 90. godina u samostalnoj Republici Hrvatskoj, a epizoda s deklaracijom nekako ostaje nespomenuta jer to nije nešto na što bi sudionici te kampanje mogli biti ponosni. Dio opsežne građe našao se na 330 stranica nove knjige ovoga autora, no to je tek procjenjuje četvrtina ili čak manje od onoga što je dostupno. Izbor donosi uglavnom priloge ljudi koji današnjim generacijama nešto govore, dakle koji su u nekom smislu zauzeli, imaju neko svoje mjesto u političkoj povijesti, neki u povijesti književnosti i tako dalje. Neki imaju još uvijek i ulice i trgove i tako. Knjiga je rađena tako da s jedne strane bude podsjetnik za one koji duže pamte, s druge strane da bude povijesna čitanka. Dodana je kronologija društvenih događanja te događanja iz područja hrvatskog jezika i nakon 50 godina jezična pitanja još su aktualna. Sad imate onu Sarajevsku deklaraciju koja je opet predlagala da se prizna postojanje nekakvog zajedničkog jezika i tako dalje i tako dalje. I uvijek je važno naglasiti razliku između političkog i jezikoslovnog pristupa toj problematici. Zato su i ovakva djela izuzetno važna da upoznaju sve s povijesnim činjenicama i vrijednostima koje ostaju iza njih. Galerija umjetnina grada Slavonskog Broda otvorila je izložbu 37. saziva akvarelističke kolonije Sava. Riječ je o postavu radova koji su nastali prošle godine u lipnju tijekom 37. po redu kolonije koja se neprekidno održava u čast akvarelu i autorima koji se njime bave. Treba reći da te daleke 1980. godine Predrag Gol, koji nažalost više nije sa nama, je došao na jednu sjajnu ideju, a to je da grad Slavonski Brod pokrene jednu sjajnu koloniju likovnu koloniju, dakle koja je isključivo posvećena akvarelu. Da je taj projekt dobro osmišljen, da je ideja bila zaista dobro odabrana, svjedoči činjenica da je kroz tu istu Savu u ovih 38 godina, koliko već ona traje, prošlo preko 250 autora. To je zaista jedna respektabilna brojka koja nas sve koji smo dakle uključeni u organizaciju kolonije izuzetno čini sretnim, ali istovremeno i to je broj koji je obavezujuć. Jer često puta mi znamo reći da nekad je lakše često puta nešto započeti nego li taj kontinuitet dalje održavati. Mi nastavimo taj kontinuitet održavati i ono što mene isto tako ispunjava optimizam je činjenica da evo na ovoj Savi imat ćemo neke autore, mlade, nove autore koji su evo tek diplomirali sa akademija i evo koji pokazuju interes za tu jednu tradicionalnu, staru slikarsku tehniku. I to je dakle nešto što govori u prilog činjenici da ova kolonija dakle ipak ima smisao i da će ona, ja vjerujem, još puno godina postojati. Mislim da je sazrilo vrijeme da ponovno mi kamerom dođemo u kabinet akvarela, ali za sada vjerujem taj kabinet čuda, kako ste ga nazvali, raste i dalje. Kolika je brojka? Dakle, inventarne jedinice koje su tamo popisane broje preko 1050 komada. Znači, to je zaista, evo, kažem, velika zbirka. Zbirka kakve nema u Hrvatskoj, pa ja mislim čak to je zbirka kakve nema ni puno šire. I kažem, možemo zaista biti ponosni na tu činjenicu da, evo, vrijeme se dogodilo. Dakle, u tih 38 godina smo prikupili sjajan materijal sa sjajnim autorima, dakle, sad da nabrajam imena, samo evo da spomenem jednog Vežu, Murtića, da spomenem Rajzera i dakle Ine koji su svojim radovima
dakle, dali tu potrebnu težinu toj jednoj izuzetnoj zbirci. Ja sam se odazvao na ovu koloniju iz namenjenih razloga. Prva je ta nekakva veza koja sam malo prije spomenuo, znači nekakva ta emotivna osobna. Druga je to što sam ja diplomirao sa temama akvarela na ALU u Zagrebu 95. godine. I to je jedna od mojih više od 20. specijalnosti. I recimo ova vaša kolonija je jedna od onih koja, osim što se mora od poštovanja da već tako dugo traje bez prekida, jer su postojali neke druge isto tako značajne pa su tijekom ovog godina nestale. Ovo je kolonija gdje su kupljeni akademski umjetnici, znači zadržava jedan ozbiljnost, jedan profil u okviru vaše galerije i tu uvijek postoji jedan novoga pristup gdje se akvarel istražuje kao jedna, znači istovremeno klasična tehnika i suvremena, gdje se čak kombiniraju sa nekim drugim materijalima, ide se čak možda protiv na prirodi akvarela koje se kaže da je bistar i prozran, ovdje imamo, vidimo nešto gusto i mutno, jel? Znači to je neka suvremeni šire shvaćanje akvarela. I eto, to je sve, puno razloga ima zašto sam došao, to samo sa nekoliko. I normalno uvijek to je jedno ugodno okruženje koje čovjeka potakne da nešto mora napraviti. Vi ste još prava osoba da vas pitamo u čemu je zapravo tajna te nekakve, recimo to tako, podcijenjenosti akvarela u tim nekakvim visokim likovnim krugovima, zbog čega je to tako, je li to doista tako ili mi samo možda imamo takav dojam? To je doista tako samo u nekim dijelovima. Recimo u Velikoj Britaniji akvarel, koji je znači domovina suvremenog akvarela, to tako nije. Tamo je akvarel jedna od najcjenijih tehnika i imamo Kraljevsko društvo akvarelista, imamo Kraljevski institut za akvarel koji se već, mislim, više od dva stoljeća bave isključivo sa tom tehnikom. Znači, to je prima tehnika, prva i najvažnija. Znači, to tako možemo govoriti samo u ovom našem dijelu koji je bio dugo orijentiran na uljeno slikarstvo prvenstveno. Smatralo se da se da akvarel nema te nekakve sposobnosti izražene kao što ima ulje. Zato što ulje može biti i lazurno i debelo, možete imati znači, različite te fakture, strukture, dok akvarel nije sklon tome. Međutim, akvarel omogućava nešto što akvarel ne može. Nema, ulje nikada ne može postići tu jednu ljepotu, lakoću, tu jednu lazurnost, finoću. Znači, to vam je kao da svirate na violini. Jel? Znači, on je specifičan i zbog prirode vode, znači koja je temeljni medij, nemate pravo na korekciju. Dok vi kod ulja možete se igrati godinama na istom platnu. Vi ćete akvarel uništiti, jer vam ni papir, ni boja ne dozvoljava da previše petljete po tome, pod navodnim znacima. Evo za kraj još jedna kratka ocjena. Rekli ste u kolonijima tu svoju vrijednost u godinama kontinuiteta. Ono što je vrijednost, sad smo čuli 1050 likovnih radova u fundusu. Vjerujem da to zaslužuje onako doista jednu veliku pozornost, ne samo ovog lokalnog značaja, već i Hrvatske. Recimo, danas živimo u stvarno jednom svijetu gdje vi, ako niste prisutni na internetu, to kao da i niste. I moja jedna ad hoc ideja bi bila da se sve što je u tom fundusu stavi na internet. Da se sve stavi u digitalni format. I prema tome ono će biti dostupno svima svugdje. I da ta stranica bude više jezična. Onda nemate problem s novcima i financiranjem. Jer vi nikada nećete moći staviti sve radove izložiti. I to je već nepravedno prema nekim autorima. Jer teško je odabrati baš u tako velikom broju radova, neki su slični, neki su podjednake vrijednosti, uvijek neko možete štetiti. A ovako ste transparentno stavili sve što ste radili. A ovo je, ta brojka je zaista fascinantna. Prvi put zapravo, ali nisam prvi put u Slavonskom Brodu. Dakle, eto, neke stramputice iz Dalmacije preko Zagreba vode i kroz Slavoniju. Osijek, Šarengrad, uglavnom Dunav i tako. Dakle, voda nam je negdje, mora biti u blizini. Što je s akvarelom? Ja sam se u akvarelu utopio kroz ilustraciju uglavnom, jer sam godinama radio ilustracije za školsku knjigu i razne izdavače. Ali to je
za onu vrstu slikara koji ne vole puno nositi velike torbe i tako. Sve stane u mali paketić i onda ako se nađe lijepo mjesto, da se uživati. Kako je bilo raditi na akvarelističkom sazivu prošle godine? Kako je bilo? Bilo je kao uvijek na svim kolonijama. Ako imate dobro društvo, onda je to krasno. Uglavnom sve ovisi o dobrim ljudima. Recite, što se tiče samog akvarela kao tehnike, spomenuli ste uz ilustraciju nekako ušao u vaše slikarstvo. Mislite li zapravo da današnji akvarelisti, akvarel kao tehnika ipak ima nekakvu, recimo to tako, slabiju, dalju poziciju u odnosu na ostalo likovne tehnike? Ne, nekad je akvarel kroz povijest bio vrlo složena i zahtjevna tehnika jer se radilo danima, satima, sušilo, nastavljalo, počinjalo, dovršavalo. I to je trajalo jer je trebalo kontrolirati. Danas je vrijeme površnosti, vrijeme brzine, što ne znači koji put i loše, jer netko je crtač po prirodi, netko je akvarelista, osjeća materijal svak na svoj način. I ono što mene veseli je brzina kojom se realizira taj jedan kroki zapravo jedne situacije i onda to može izići u dahu, pa onda možete još jedan, pa još jedan, pa onda možete izabrati od 10 koji je dobro sjeo. Za razliku od onih koji rade to kao jednu studiju sa promišljanjem i sa vaganjem svjetlu, valerijom, materijalu i tako. To je. Dakle, ja sam onaj koji to protrči kroz to. Ali onda imam možda manjak discipline u odnosu na one koji grade. Evo imam sina koji je graditelj, koji može sjediti 5 sati na suncu i ispadne to jako dobro, ali umreš. Pa vjetar, pa komarci, pa svašta. Svake godine saziv kolonije Sava, imamo tu izložbu, imamo taj kabinet, što nedostaje? Što nedostaje? Pa moglo bi se govoriti da recimo određene imena nedostaju, nažalost imena, dakle ljudi kojih više nema, koji su umrli. Naravno postoji mogućnost da se otkupom dođe do određenih radova koji se mogu naći, dakle, na tržištu. Za tako nešto bi trebalo izdvojiti određena sredstva, dakle morali bismo imati fond sredstava koji bi nam bio na raspolaganju, dakle da te praznine popunimo. Dakle, postoji zaista ne mali broj autora, jer recimo ja bih volio jako puno da Brođani imaju, odnosno kabinet akvarela u fundusu recimo jednog Vladimira Betića. Nažalost, mi ga nemamo, postoje nekoliko njegovih ulja, ali evo, Vladimir Betić je odradio neke akvareličke dionice koje su zaista antologijske. Upravo iz razloga što je on rođen ovdje u Slavonskom Brodu. Dakle, on je zapravo samo jedan od primjera. Ali dobro, Bože moj, mislim, vrijeme je prošlo, proteklo je. Ono što se nije moglo prije, nastavimo sada da prikupimo, dakle, među ovim živućim autorima. Njih ima zaista ne mali broj i ja ću nastaviti maksimalno, dakle, izaći im u susret i omogućiti im, dakle, da dođu ovom na Savu i da kroz djelovanje u Savi ostave gradu Slavonskom Brodu svoje radove. Srednji Lipovac ponovno je ugostio smotru crkvenog pučkog pjevanja. Dio je to redovitog programa 53. Brodskog kola. Ova 20. po redu smotra okupila je 14 pjevačkih skupina. Petu godinu zaredom Srednji Lipovac ugostio je smotru crkvenog pučkog pjevanja.
to je ogromna stvar za Lipovac, najveća stvar što se desi u našem mjestu i nama je čast, izuzetna čast da se to može baš kod nas organizirati i održati. 14 skupina s područja županije, ali i šire, pjevalo je marijanske i hodočasničke pjesme. Večeras smo pjevali Marija Svibnja Kraljice i sred te se pećine Marija javi i zadovoljne smo jako, nismo kiksale i nadamo se da će naš stručni voditelj biti zadovoljen. Mi pjevamo naše pjesme izvorne i u našoj nošnji izvornoj od naših baka. Pjevale smo O mila majko nebeska i Lijepa si lijepa djevice Marijo. Kad marijanske pjesme dođu na red, to nam je zagarantirano, rekao bih, malo ljepši program od ostalih, jer sve naše pjevačke skupine vrlo rado i iznad svega vole pjevati marijanske pjesme. Brodsko kolo prva je smotra folklora koja je u svoj program uvela crkveno pjevanje i to s ciljem očuvanja od zaborava pučkih pjesama. Brodsko kolo je prva smotra koja je napravila ovakav program crkveno-pučkog pjevanja i to je jako dobro prihvaćeno, jer evo vidimo da na svim gotovo smotrama sada se održavaju slični programi i na đakovačkim vezovima i zagrebačka smotra. Kao i brojne druge, jednako tako čuju se tu ponekad i pjesme koje su do sada pomalo zaboravljene, iako se smotra crkvenoga pjevanja od svojih početaka prije 20 godina seli iz mjesta u mjesto, u srednjem Lipovcu već je 5 godina i to kažu isključivo zbog dobre suradnje s domaćinima. U još jednom Brodu kulture za kraj vas podsjećamo na koncert Hrvatskog pjevačkog društva Davor u petak 30. lipnja u crkvi Presvetog Trojstva od 19.30, a Davoru će se priključiti solistice Gorana Biondić-Ruško i Tihana Havelka-Tudaković, a na instrumentima Frano i Maja Fabris te Krešimir Ivančić. Toliko za večeras, lijep pozdrav do iduće srijede. Doviđenja.